Ovdje je sahranjeno oko 50 hrvatskih vojnika koji su poginuli 21. travnja 1945. godine. Imena istih nisu poznata, pa ni njihovi najbliži nisu nikad mogli saznati za posljednje počivalište svojih najmilijih. Povodom 45. obljetnice križ podižu žitelji sela Drškovci i za sve one za čiji se grob ne zna. Svima im laka bila hrvatska gruda. Spomenik obnovljen 2012. godine uz pomoć grada Požege. Amen. Neki mi je vješta. Slava i hvala. Sad zelena trava kiti naš grob, ne plači majko Hrvatska, sad ti znaj da Hrvatska neće biti rob, ona će vječno živjeti. Bome hoće. Amen.